današnjim mislim čitanjima odjekuje glas Ivana Svetoga Pisca, a pogotovo počinjući od prve rečenice iz njegove poslanice koja nam je večeras navještena, volio bih zajedno s vama razmijeniti nekoliko misli. Taj njegov tekst u hrvatskom prijevodu glasi, odnosno započinje večeras tvrdnjom posljednji je čas. I u napasti smo da pod dojmom završetka kalendarske godine pomislimo i mislimo kako Sveti Pisac misli upravo na ovakav način sažetka vremena, da bi već od sutra započeo novi način, novi početak i nova kalendarska godina. Međutim, ako se primislimo u vrijeme pisanja toga teksta, to je pod kraj prvoga stoljeća, i ako se prisjetimo na način računanja dana, mjeseci i godina u ondašnjoj okolnoj rimskoj državi uopće nije bio na ovaj način kojega mi poznajemo, onda očito Sveti Pisac nije ni mislio na svršetak kalendarske godine kad je kazao posljednji čas, niti je mogao misliti kako možda većina nas, ponovimo to, pod dojmom okolnosti i činjenice da zaista jest kraj kalendarske godine, je razmišljao kao i danas. Stoga se postavlja prvo pitanje, šta je zapravo mislio Sveti Pisac kad je kazao posljednji je čas? Ponajprije, pojmom posljednji čas ili posljednje razdoblje ili posljednje vrijeme u Svetom pismu se, draga braćo i sestre, naziva era Isusa Krista. Razdoblje, vrijeme, čas Krista, Gospodina i Spasitelja. U povijesti spasenja, to je posljednja era, posljednje razdoblje, posljednji čas. Prije toga, tijekom povijesti spasenja postojale su različite druge ere, sve u službi ove posljednje kao pripravna razdoblja i sve su međutim završile jer je započela nova Isusova era, posljednje vrijeme i posljednji čas. Završilo je Adamovo vrijeme, završila je i Noina era, i Abrahamova era, i Mojsijeva era, i ako hoćemo kroz Stari Zavjet tražiti još neke druge, sve su završile, sve su međutim postojale u službi posljednjega časa, posljednje ere, povijesti spasenja na Isusov način. To je osnovna poruka ovoga odlomka iz Svetoga Pisma. Pa smo večeras na osobit način zahvalni Ivanu, apostolu, piscu prve poslanice koja nosi njegovo ime, što nam danas tijekom ovih dana osmine Božića još jednom poručuje i naglašava važnost Isusovoga rođenja, važnost početka povijesti spasenja na njegov način. Posljednje je vrijeme, Isusovo vrijeme, poslije njega nema više drugih načina povijesti spasenja, osim ove njegove. Ključna je dakle poruka ovoga odlomka iz Ivanova evanđelja. S druge strane, poruka je toga istoga evanđelja, jer je Sveti Pisac piše ljudima, vjernicima Isusa Krista, da je ovaj čas, ovo vrijeme i za nas posljednje vrijeme. Ne samo da je ono posljednje na razinu onoga što zovemo opća povijest spasenja, nego je i za mene i za tebe ovo posljednje vrijeme, posljednji čas, posljednja era, jer je ovo jedino vrijeme, jedini čas i jedino razdoblje dato nama kao naše vrijeme pristajanja uz Isusa Krista, kao naše aktivno sudjelovanje u toj povijesti spasenja radi moga i tvoga spasenja, radi spasenja ljudi ovoga
toga moramo kroz cijeli život voditi